Dobar dan, ja sam Davorka Vidić i volontiram u dječjoj bolnici Kantride kao teta pričalica. Teta pričalica sam postala jer sam nakon što su djeca otišla od kuće osjetila potrebu da svoje slobodno vrijeme popunim nečim korisnim i da budem aktivna. Znači, u dječjoj bolnici Kantride volontiram znači od 2014. godine i moj vjerni pratijac, Zmaj Nero, ja tjedno jednom, ponekad i češće u potrebi, odlazimo s torbom punom slikovnica i knjiga razveseliti mališane koji su bolesni. Volontirajući kao pripovjedačica priče za laku noć u dječjoj bolnici Kantride upoznala sam jako puno divnih ljudi sa velikim srcem, a jedno od njih je i Davorka Vidić, s kojom sam u međuvremenu postala i prijateljica. Više puta smo imali priliku i zajedno čitati djeci i to je za mene uvijek jako lijepo iskustvo jer su djeca posebno sretna s njom i s njezinim malenim zmajkom. Dobar dan! Dobar dan, ja sam Pero. Ponosna sam što i ove godine smo u ovom društvu velikih ljudi koji svojim volontiranjem doprinose zajednici, te sam isto tako ponosna što upravo Davorka Vidić, dobitnica nagrade za volonterku godine. Ona je s nama od 2014. godine i eto, prošle godine je ostvarila više od 140 volonterskih sati volontiranja u dječjoj bolnici Kantrida. Upravo ta brojka govori o velikom angažmanu koji Davorka daje za ovaj projekt. I ta djeca meni toliko puno toga daju da ne mogu to izraziti riječima. Ja imam običaj reći, srce mi je veliko ko autobus, puno krcat.